kada je neko rekao, ako imaš vjere, pomjerit ćeš planinu sa jednog na drugo mjesto, pa se to desilo. Stvarno se fizički desilo. Ako vi imate vjeru, vjerujte da nemate nikakvih problema i da se nećete zaraziti pričešću. U ovom trenutku imam dovoljno antitijela da nema potrebe da budem vakcinisan. Prije nego što krenem negdje na put, uradim naravno obavezno PCR test i proverim koliko imam tih potencijalnih mogućnosti da svojim antitijelima štitim i sebi i druge. Onoga trenutka kada to bude spalo na mjeru koja je nedopustiva, to znači da se približava negdje između 5 i 0, ja ću se vakcinisati. Ne postoji način na koji mi možemo građane, pa i pomenutu osobu da natjeramo da se vakciniše, to je znači stvar slobodnog izbora, ali svakako bi bilo dobro i generalno javno ličnosti bi svojim primjerom svakako trebalo da daju podstrek. Onoga trenutka kada taj broj antitijela spane bar ispod 100, sigurno ću preduzeti odgovarajuće korake. Čak i kad imate antitijela, možete da se zaradite COVID-om. Čak i ako ste dva puta vakcinisani, se zaražite COVID-om. Ja ću uvijek da poslušam savjet svog ljekara.